Poštovani gledatelji, dobrovečer. Ja sam Neda Tadić. Ovo su Vijesti dan. Brojne reakcije na tekst programa reformi. Dodik i dalje kategoričan, nema prejudiciranja članstva u NATO. U Hrvatskoj predizborna šutnja uoči prvog kruga predsjedničkih izbora. Svetovasiljevski sabor u Nikšiću, upućene poruke protiv usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti. Dušan Bajević, novi selektor nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ne stišavaju se reakcije nakon objave programa reformi Bosne i Hercegovine koji bi uskoro trebao biti poslan u sjedište NATO-a u Brisel. U oporbi su ogorčeni i kažu kako je riječ o najvećoj izdaji Republike Srpske. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine i čelnik SNSD-a Milorad Dodik i dalje kategoričan. Nema prejudiciranja članstva u NATO-u. Analitičari kažu kako svi elementi jasno ukazuju na to da se Bosna i Hercegovina polako, ali sigurno kreće prema Sjevernoatlantskom savezu. Opozicija u Republici Srpskoj ogorčena je, jer se u programu reformi nigdje ne spominje Republika Srpska kao ni vojna neutralnost. U PDP-u i SDS-u kažu ovo je najveća izdaja Republike Srpske u posljednjih 20 godina. Jasno je da je to dokument koji se šalje u NATO savez u Briselu i da je to jasno trasiran put Bosne i Hercegovine ka NATO. I mislim da je zaista besmisleno tražiti sada neke izgovore, neko pravdanje. Euroatlantske integracije se pominju i sam NATO više od 50 puta u dokumentu. Neperspektivna imovina više neće pripadati lokalnim zajednicama, već ministarstvu odbrane, a knjižiće se i perspektivna imovina. Milorad Dodik ponovo kategoričan da neće biti nikakvog integracionog plana u NATO i da je to navedeno u programu reformi Bosne i Hercegovine. Ljudi to čitaju na različite načine. Mene će biti važna većina u Skupštini i javnost koja će biti upoznata do detalja. Tu se ništa nije krilo, to je bio uporan, težak rad. SDS i PDP kao učesnici vlasti na nivou Bosne i Hercegovine imali su priliku da to urade i manifestuju, pa nisu. Tražili smo razlike između ANP-a i programa reformi i uočili smo da su u programu pojedini pasosi izbačeni, a riječi približavanje pristupila i mjere zamijenjene sa riječima saradnja pridružila i koraci. U programu reformi nema ni dijela koji se odnosi na put Bosne i Hercegovine ka pristupanju akcionom planu za članstvo. Analitičari kažu da je cijeli dokument pisan jednim bezbojnim jezikom koji čitaocima omogućava široku lepezu tumačenja. A odlučivaće tumačenje koje bude imao NATO. Jer činjenica da je NATO prihvatio taj dokument govori da on bez obzira na pojmovni inventar koji se nalazi u tom spisu jeste ono što NATO treba. To je dokument koji je poslao do institucije Bosne i Hercegovine koji imaju namjeru dalje produbljivati saradnju sa NATO-om. Čak je vrlo detaljno opisan vojni dio saradnje i prema tome mislim da je to prvi korak Bosne i Hercegovine ka punopravnom članstvu NATO. Ja bih rekao da je najvažnije da je taj dokument usaglašen od sve tri člana predsjedništva i ono što je najbitnije da će on biti poslan u NATO sjedište u Brisel. Samim tim, kako što smo mogli vidjeti, Bosna i Hercegovina nastavlja svoj euroatlantski put, potvrdila je još jednom, a ono što nam je zakonska obaveza bila, zakonom odbrani, da jačamo naše institucije na demokratski način. Vojni analitičar iz Beograda Aleksandar Radić kaže kako ga cijela ova situacija u Bosni i Hercegovini trenutno podsjeća na Srbiju. Smatra da se radi na razvoju što kvalitetnih odnosa sa NATO-om, ali da se pitanje punopravnog članstva odlaže za neki trenutak u budućnosti. Definicija po kojoj saradnja sa NATO ne prejudicira i ulazak zapravo je u ovom trenutku bila jedina moguća, jer na ovaj način ne dolazi u pitanje stav Republike Srpske o vojnoj neutralnosti, ali zapravo učinit će se sve da se Bosna i Hercegovina dovede do pred vrata NATO i konačna odluka prema aktualnom dokumentu se prepušta predsjedništvu Bosne i Hercegovine i parlamentarnoj skupštini. Program reformi trebao bi biti poslan u sjedište NATO-a u Briselu, dan nakon imenovanja novog saziva Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Sjednica predstavničkog doma parlamentarne skupštine zakazana je za ponedjeljak, kada će zasjedati i Narodna skupština Republike Srpske, koja će raspravljati o programu reformi.
Službenici Državne agencije za istrage i zaštitu sutra bi trebali predati tužiteljstvu Bosne i Hercegovine dvojicu državljana Bosne i Hercegovine osumnjičenih da su ratovali u Siriji na strani takozvanog ISIL-a. To je potvrđeno za BHRT iz Sipe. Riječ je o Armenu Dželki i Muharemu Duniću koji su u četvrtak deportirani iz Sirije. Podsjećamo, Emir Ališić, Senad Kasupović, Jasmin Keserović, Hamza Labidi i Miralem Berbić, petorica državljana Bosne i Hercegovine, ostaju u jednomjesečnom pritvoru zbog opasnosti od bjekstva. To je odluka suda Bosne i Hercegovine nakon ročišta koja su održana odmah nakon dolaska sa aerodroma. U Bosnu i Hercegovinu stiglo je i 6 žena i 12 djece koji su odvezeni u prihvatni centar zbog daljnjih pregleda i medicinske pomoći. Vrijeme je donošenja proračuna na svim razinama. Ovog tjedna Federacija Bosne i Hercegovine i Republika Srpska usvojile su proračune za 2020. dok je na državnoj razini tek usvojen onaj za tekuću godinu. Postavlja se pitanje koliko građani znaju o trošenju njihovog novca. Dok se cifre budžeta na svim nivoima iz godine u godinu evidentno povećavaju, građani u Bosni i Hercegovini sve manje znaju gdje se i kako novac iz njihovih džepova troši. Mene zanima, pa to je naš novac, naš narod, nije to njihovo kako se oni ponašaju. I šta mislite, je li se racionalno troši? Ja mislim da se ne troši. Naravno da nas zanima od čega ćemo živjeti. Za 4 godine mandata da su uštedili 1 milijardu eura, a nisu potrošili. Znači trebali bi više trošiti, a ne štediti. Ne znaju ni oni gdje troše. Ne znam, sine. Ja samo znam da jedu u prave ruke danas, a tamo oni to imaju, to je njihovo. Očekivano je da građani gube povjerenje u trošenje javnih financija jer budžetima koje vlasti na svim nivoima donose ne osjećaju ni individualnu, ali ni socijalnu sigurnost, poručuju ekonomisti. Građani, nažalost, više negativno sada u posljednje vrijeme dakle to osjete, zato što su penzije dakle bile uvijek niske, pa znale su i kasniti, zdravstveno osiguranje dakle jako upitno. Prema tome, dakle, u negativnom smislu su oni upamtili više nego po pozitivnom te budžete. Duženje i finansiranje primjerice autoputeva kamenje oko vrata za budžet Bosne i Hercegovine, tvrde iz nevladinog sektora. Autoputevi su preskupi, na uštrb toga se ne ulaže u vrtiće, škole, zdravstvo, staračke domove, sve ono što građanima u stvari treba. Iako je mnoštvo otkrivenih afera od omogućavanja bogaćenja prijateljima, tajkunima do napumpavanja cijena javnih radova, sve je manje transparentnog trošenja javnog novca. Pa tako i oni koji pokušavaju doći do informacije o utrošenim sredstvima često ostaju uskraćeni. Dođete do financija, to je veliki problem i često ne žele da daju informacije. Pozivaju se na neposjedovanje tih informacija, da je to komplikovano, da nam ne mogu i dati. Tako da uvijek imamo problema da dođemo do transparentnih izveštaja o utrošku tih sredstava. Evidentno je da ukoliko ne bude interesovanja građana i pritiska da saznaju kuda ide javni novac, on će se i dalje trošiti olako, često tamo gdje ne treba i od čega građani nemaju nikakve koristi. U ponoći u Hrvatskoj stupila na snagu izborna šutnja uoči prvog kruga predsjedničkih izbora. Građani će odabrati predsjednika među 11 kandidata. Najmnogobrojnije inozemno biračko tijelo za izbore u Hrvatskoj je u Bosni i Hercegovini. Ukupan broj registriranih birača u Hrvatskoj veći od 3,8 milijuna. Prema podacima Ministarstva uprave Hrvatske, najviše birača bez prebivališta u Hrvatskoj aktivno je registrirano u Bosni i Hercegovini. U Mostaru je prijavljen najveći broj birača, zatim u Tuzli, Vitezu, Livnu, Sarajevu i Banjoj Luci. Izlazne ankete ukazuju na to da je mala razlika između prva dva kandidata. Međutim, naš sugovornik ističe da se često događa da u anketama birači iznesu jedan stav, a kada stanu iza paravana drugi. Ako je vjerovati anketama koje su provedene u Hrvatskoj, razlika između prva dva kandidata je na nivou statističke greške, znači negdje plus minus 3% i broj prijavljenih birača u Bosni i Hercegovini, naravno sve zavisi od izlaznosti, bi mogao uticati. Možda neće imati presudnu ulogu, ali će itekako uticati na konačan ishod. Politolog Dražen Barbarić smatra da je biračka masa iz Bosne i Hercegovine neznatna za konačan ishod predsjedničkih izbora. Hrvatsko biračko tijelo u Bosni i Hercegovini je toliko zapravo neznatno i nevažno za izbore u Republici Hrvatskoj, pogotovo na razini predsjednika, da se zapravo radi tek o nekakvom simboličkoj podršci.
odnosno kandidatima desnice ta simbolička podrška izuzetno važna i zato se bore za naklonost Hrvata u Bosni i Hercegovini. Pored glasača koji su prijavljeni u Republici Hrvatskoj, pravo glasa imaju birači nastanjeni u još 45 zemalja svijeta. Za Hrvate u Bosni i Hercegovini bitno je da predsjedničku funkciju Republici Hrvatskoj obnaša osoba koja ima političko i diplomatsko iskustvo, navodi analitičar Martin Mikulić. Prevažno je za Hrvate u BiH da predsjedničku funkciju u Republici Hrvatskoj obnaša funkcija sa iznimnim političkim diplomatskim iskustvom, jer takva osoba može utjecati na senzibiliranje međunarodne javnosti prema pitanju BiH Hrvata. Ono što Hrvati u BiH očekuju su jasni, vidljivi i konkretni rezultati. Sve ostalo bi bio promašen mandat. Izborna šutnja je na snazi do 19 sati 22. prosinca kada se i biračka mjesta zatvaraju, a biračima koji su se tada zatekli na biračkom mjestu omogućit će se glasovanje, priopćilo je Državno izborno povjerenstvo Republike Hrvatske. A evo što od izbora očekuju anketirani građani Zagreba. Ja se nadam da će pobijediti Milanović. Iako sam skeptičan, ali želio bi, evo. Da li mislite da će sve biti gotovo u prvom krugu ili će biti drugi krug? Ne, neće sigurno biti gotovo u prvom krugu, jer je jako tjesno, mislim, tri kandidata su tak blizu da je sigurno će biti drugi krug, samo ne znamo ko će ući u drugi krug. Doktor Škoro. Biće što će biti. Da li mislite da će sve biti gotovo u prvom krugu ili će biti drugi krug? Drugi krug, sigurno. Iza jednih je velika mašinerija, iza drugih niko. Vidjet ćemo. Ja mislim da će biti drugi krug u svakom slučaju. I izgledno je ko će biti u tom drugom krugu. A sad ko će pobijediti, to ćemo tek vidjeti. Čujte, ako ljudi izađu, onda će valjda biti dovoljno pametni da izaberu nekoga tko će napraviti neke promjene, jer ovo kako sada živimo sigurno nije dobro. Nemam uopće očekivanja, nikakva. Nikakva, apsolutno nikakva. Zato što ja iskreno mislim da je to malo postao ono freak show, a ne predsjednički izbori u Hrvatskoj. Zašto to misliš? Pa 11 kandidata, komedijaši, Škoro, nije mi jasno baš šta se desilo. Da li će biti drugog kruga? Vjerojatno. Tisuće vjernika okupili su se na Svetovasiljevskom saboru u Nikšiću. Glasno su se usprotivili prijedlogu zakona o slobodi vjeroispovijesti, o kojemu bi Skupština Crne Gore trebala raspravljati 24. prosinca, a koji je u međuvremenu Zakonodavni odbor Skupštine Crne Gore ocijenio neustavnim. Poručeno je kako je taj zakon protiv pravoslavlja, te je zatraženo odustajanje od, kako su naveli u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, novog otimanja imovine crkvama i vjerskim zajednicama, te da se poštiva njihova autonomija. Vjernici koji su iz Republike Srpske krenuli na sabor nisu uspjeli doći do Nikšića jer je njihov autobus vraćen sa graničnog prijelaza u Bosnu i Hercegovinu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik kazao je da je to gest nepoštivanja te najavio da će od predstavnika Crne Gore u Bosni i Hercegovini zatražiti obrazloženje ovog postupka. Procjene crnogorske policije su kako je skupu nazočilo 6000 ljudi. I tima koji bi danas htjeli da otimaju te svetinje, za koga, kome da daju, uzimajući ih od crkve Božje svojim sektama, ili da sa tim hramom urade ono što su uradili ovih posljednjih 30 godina sa svim bogatstvom Crne Gore. Nekako mi ne ide na dobro. Nije dobro. Zašto? Zato što počeli su nas dijeliti. Svatate, podjela je velika, su sad uvalili podjelu veliku u narod. Uvijek ćete naći i manje pristalica, pa i manje motiva za rušenje nego za odbranu nečega što je mukotrpno i pravedno stečeno i obnovljeno. Prema tome, nemojte nam se zalijetati, najljubaznije vas molimo. Po završetku samita o malom Schengenu u Tirani, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je kako su donesene važne odluke za poboljšanje trgovinske razmjene između Srbije, Sjeverne Makedonije i Albanije, važne za cijelu regiju. Albanski premijer Edi Rama je istaknuo kako je sastanak građenje mosta između prošlosti koja dijeli zemlje u regiji i budućnosti koja ih ujedinjuje. Od velikog je značaja, kazao je, formirati što jedinstvenije tržište rada, što će značiti veće investicije.
Premijer Sjeverne Makedonije Zoran Zaev izjavio je kako će Tirana i Skoplje preuzeti softverski sustav iz Srbije za uvezivanje radne snage. Ne jenjava vatrena stihija u Australiji. Žurna upozorenja izdata su za Novi Južni Wales, veće dijelove Sidneja, Viktorije i Južne Australije, gdje termometri pokazuju ekstremno visoke temperature. Samo u Viktoriji aktivna su 142 požara. Policija je potvrdila kako su dvije osobe poginule, a najmanje 54 ozlijeđene. Više od 700 domova je uništeno. Vatrogasci se sve teže bore s vatrenom stihijom, koja doslovno guta vegetaciju. Prema procjenama uništena su gotovo 3 milijuna hektara niskog raslinja. Požari bjesne u nepristupačnim dijelovima i gotovo ih je nemoguće gasiti. Požari su eskalirali u Novom Južnom Velsu. Radimo koordinirano i pružamo punu podršku. Vatrogasci su raspoređeni u svim dijelovima zemlje gdje je stanje kritično. Gasimo i iz zraka. Vlada je stavila na raspolaganje sve resurse. Činimo sve da zaštitimo ljude i imovinu. Željeznički promet u Francuskoj danas je u kolapsu zbog štrajka željezničkih radnika koji se protive planovima predsjednika Emmanuela Macrona da provede reformu koja uključuje i ukidanje posebnih režima za željeznicu. U Parizu funkcionira 8 od 16 linija metroa, a postaje su prepune putnika na početku blagdanske sezone. U zastoju je i promet na nacionalnoj razini. Nakon neuspješnih razgovora predstavnika vlade i sindikata, neki sindikati pozvali su na prekid rada tijekom božićnih blagdana, a neki na primirje barem u vrijeme Božića. U nastavku trećeg dnevnika između ostalog pogledajte. Dan rudara u Federaciji BiH, najavljeni novi pregovori o povećanju cijene satnice. Hoće li se u skupštinskoj proceduri naći nacrt zakona o zabrani pušenja u Republici Srpskoj? Završen dječji program Zimskog salona knjige. U Federaciji Bosne i Hercegovine obilježava se Dan rudara. Samostalni sindikat radnika rudnika Federacije BiH održao je u Tuzli proširenu sjednicu upravnog odbora. Govorilo se o aktualnom stanju u rudnicima ugljena kao i problemima zaposlenih. Poručeno je da sindikat ulazi u pregovore sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine u okviru kojih će tražiti povećanje cijene satnice sa sadašnjih 2,50 na 2,70 maraka. Ako ovaj zahtjev ne bude uvažen, rudari najavljuju štrajk. Najbitnija stvar je bezuslovno nastaviti proces modernizacije i humanizacije rada u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine i u maksimalno mogućoj mjeri izvršiti realizaciju usaglašenih i odobrenih investicionih projekata, a koji bi obezbijedili opremu, adekvatnu i pouzdanu opremu za izvođenje rudarskih radova. Zastarjela mehanizacija, opasni i nehumani uvjeti. Tako bi se mogla opisati situacija i u rudniku lignita Mramor kod Tuzle. Naša ekipa je posjetila ovaj rudnik i provela jedan radni dan sa rudarima. Prvo trakom kojom se prevozi ugalj, a potom oko 3 km dugim i neuslovnim putem, rudari rudnika lignita Mramor u Tuzli stižu na svoje radno mjesto. I onako težak posao ondje rade metodom starom desetinama godina. Proizvede se možda jedno 50 tona uglja. Se dadni maksimum od sebe, što se može. U ovakvim uslovima? Ovakvi uslovi, kakvi vidite, nisu nikakvi. Nalazimo se u srcu rudnika, onda gdje je proizvodnja. Kilometri su svaki dan pješačenja za ljude koji ovdje rade u uslovima koji su teški, koji nisu sigurni. Komodna stubna metoda, ta je metoda stara ne znam koliko godina. Ja mislim da je od prošlog vijeka. Ručno, krampom, krocom i lopatom oko 400 rudara u tri smjene dnevno proizvede oko 800 tona lignita. Prošle godine ovdje je na radnom mjestu poginuo rudar. Od tog dana kad se desilo pašanu, svaki dan očekuješ poziv od kolega, ko ćete nazvati, teža povreda, lakša povreda, što se svakodnevno dešava.
Modernizacijom bi se došlo i do veće sigurnosti. Na nabavci širokomehanizovanog čela se insistira godinama. 4 puta je raspisivan tender za nabavku. Problem nije novac, nego procedura. Ovdje je pripremljeno uglja preko 5 miliona tona, to je po cijenama koje plasiramo u termoelektranu negdje cirka između 450 i 500 miliona maraka, a moram vam kazati da čelo jedno koje se planira da uvede ovdje u rudnik mramor košta negdje oko 22 miliona. I dok se oni koji odlučuju o odobravanju kupovine širokomehanizovanog čela za rudnik lignita mramor dogovore, rudari rade u izuzetno teškim, opasnim i nehumanim uslovima. Nepušači u Republici Srpskoj i dalje će udisati duhanski dim u kafićima. Nacrt zakona o zabrani pušenja na javnim mjestima u Republici Srpskoj, između ostalog i u kafićima, povučen je prije 2 godine iz skupštinske procedure. U Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske ne znaju kada će nacrt ponovno biti pred zastupnicima, a to odgovara ugostiteljima koji se protive zakonu. Ja neću, kakvi to, kod nas tako ide. Previše mladih osoba puši. Mislim da neće se braniti, zato što država svakako ima koristi od toga. Naravno sam zabranu i u objektima. Kafići bez duvanskog dima ostaće do daljnjeg nemoguća misija. U Republičkom ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite potvrdili su da nacrt zakona još nije ni u pripremi. Ugostitelji su kategorično protiv zabrane pušenja u kafićima, jer će, kako kažu, prouzrokovati pad prihoda, zatvaranje kafića i otpuštanje radnika. Predlog udruženja je bio i na prošli nacrt, predlog nacrta zakona o zabrani pušenja, da lokali mogu da se opredijele da li su pušački ili ne pušački. Država treba malo da se zapita koliko će da izgubi od toga kad se mnogi ugostiteljski lokali zatvore. Pazite, samo u Banja Luci imate preko 1000 ugostiteljskih lokala. Siguran sam, ukoliko se donese taj zakon o zabrani pušenja, da će preko 20% ugostiteljskih lokala da se zatvore. Nacionalni koordinator za borbu protiv pušenja ne slaže se da će zabrana pušenja u kafićima smanjiti profit ugostiteljima, jer iskustva u zemljama u svijetu pokazuju suprotno. Vjeruje da bi donošenje zakona smanjilo broj pušača u Republici Srpskoj, kojih je prema podacima Instituta za javno zdravstvo 30,4%. U svijetu umre oko 5 do 7 miliona godišnje od posljedica pušenja. Zakonom se samo želi da se napravi mjesto gdje će biti pušači, gdje mogu slobodno da puše, a da ne ugrožavaju nepušače. Jer što bi pušač imao veće pravo od nepušača da udiše čist vazduh? Tužno je što je to ljudima pušenje, da kažem, ostalo jedino od kvalitete života. Institucije bi morali obratiti pažnju na djecu u kafićima, pa čak i postavlja se pitanje Centar za socijalni rad, kako postupati kada vidite da je majka uvela dijete od godinu dana, to sam gledao svojim očima, u zadimljenu kafanu. Prema važećem zakonu, pušenje je zabranjeno u vaspitno-obrazovnim i zdravstvenim ustanovama, objektima javne administracije i objektima u kojima se poslužuje hrana. Najveći problemi se upravo pojavljuju u restoranima, roštilnicama i sličnim objektima u kojima se uslužuje hrana. Izvršeno je 450 kontrola i prema njihovim podacima oni su u 9 slučajeva izrekli mjeru zabrane pušenja na javnom mjestu, izrekli su kazne u vrijednosti preko 7000 konvertibilnih maraka. Iako je dokazano da cigareta sadrži 4500 hemijskih supstanci štetnih za ljudsko zdravlje, od čega 67 kancerogenih, u kafićima, na koncertima i stadionima dimne zavjese su postale uobičajena pojava. Zadimljeni kafići su još jedna potvrda da smo hiljadama kilometara daleko od Evrope. Dušan Bajević vodit će nogometnu reprezentaciju Bosne i Hercegovine u baražu za plasman na europsko prvenstvo. Izvršni odbor Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine jednoglasno je izabrao legendu BH nogometa na mjesto selektora. Dušan Bajević, legenda bosansko-hercegovačkog fudbala, je novi selektor reprezentacije. Princa Neretve će selekciju voditi u martovskom baražu u pokušaju da se reprezentacija Bosne i Hercegovine prvi put plasira na euro. Presudila je moja velika želja da pomogne reprezentaciji u ovom važnom trenutku kada trebamo da dostignemo važan cilj, a to je plasman na evropsko prvenstvo 20. godine. Vjerujem da svojim znanjem i iskustvom mogu da doprinesem ostvarenje ovoga cilja.
Za naše uslovi iznenađujuće brzo nakon svega 15 minuta sjednice, fudbalska vlada naše zemlje jednoglasno izabrala Dušana Bajevića na mjesto selektora reprezentacije Bosne i Hercegovine, a mandat će mu trajati do završetka eura. Gospodin Bajević u narednih 20 dana sa stručnim službama obavi konsultacije, razgovore i da napravi prijedlog i imena dostavi izvršnom odboru samo na potvrđivanje svojih saradnika u stručnom štabu. 71-godišnjem Bajeviću je ovo prvi selektorski posao, kao trener je vodio mnoge klubove. Počeo je u Veležu 84. a u karijeri je osvojio 8 titula prvaka, 5 naslova kupa, te po jedan Liga kup i Super kup. Jaki udari i vjetra nanijeli su štetu u nekoliko BH gradova. U Sarajevu su oborena dva semafora, u Banja Luci je oštećen krov područne škole. I u drugim BH gradovima vjetar je skidao crijep s krovova i rušio stabla. Iza sutra je najavljen jak vjetar i padaline. Zbog očekivanih obilnih padalina na većem području Hercegovine i u zapadnim područjima Bosne, te jakog udara vjetra u cijeloj zemlji, aktivirani su narančasti i crveni meteo alarm. Bili bi to sve u trećem dnevniku, na kraju podsjećamo na najvažnije vijesti. Brojne reakcije na tekst programa reformi, Dodik i dalje kategoričan, nema prejudiciranja članstva u NATO. U Hrvatskoj predizborna šutnja uoči prvog kruga predsjedničkih izbora. Svetovasiljevski sabor u Nikšiću, upućene poruke protiv usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti. Dušan Bajević, novi selektor nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine.